šljivovica, komovica, lozovača, rakija s medom i likeri proizvođača s područja županije našli su se pod povećalom stručnog žirija u općini Pušća na 18. izložbi rakija Zagrebačke županije s ocjenjivanjem. Ove godine pristigla su 44 uzorka. Možemo reći da je kvaliteta bila dobra kao i lani, stvarno vidi se te napretak iz godine u godinu, što i pokazuje da nijedan uzorak nije odbačen. Znalo je biti prijašnjih godina da je bilo nekih odbačenih uzoraka sa nekim manama u mirisu i okusu, ove godine nismo imali taj slučaj, što dokazuje da proizvođači prate nove tehnologije, da se radi kako treba. A bez mane je rakija šljivovica iz 2021. godine Ivana Martinka iz općine Dubravica, koja je proglašena šampionkom ovogodišnjeg ocjenjivanja. Imam jednu staru sortu Bistrice, imam dvije šljive Čačanka, Stanley, znači više sorti i izvarene su. Prekrasne i za jesti i za rakiju. Zagrebačka županija ima oko 1800 hektara voćnjaka, od čega je mješovitih voćnjaka 440 hektara. Oko 40 hektara imamo pod šljivama, a to proizvodi oko 122 proizvođača. 2004. godine započeli smo sa ovom izložbom sa ocjenjivanjem i pripomogli smo proizvođačima da za njih pod navodnicima prije, više i dalje čuje, ali da poraste kakvoća proizvodnje rakije. Općina Pušća želi se pozicionirati kao središte proizvodnje domaćih jakih alkoholnih pića. Ono što je evidentno iz godine u godinu, da kvaliteta samih uzoraka je sve bolja i bolja. Evo, nadam se da i sljedeće godine ćemo skupiti još više uzoraka, a nadam se tamo da ćemo za 20. kad će biti jubilarna okrugla, da bude ovoga puno, puno. Ono što je vrlo važno, da imamo dobre rakije, kvalitetne rakije. Veseli me da ima i dosta tu iz našeg kraja, Pušća i okolice, ali uvijek je lijepo vidjeti da iz cijele županije ljudi donose uzorke na ocjenjivanje kod nas u Pušću. I evo, neka nam se nastavi ova manifestacija i sljedećih godina.